Kao i svake godine u ovo vrijeme, Viškovo je postalo središte dobre zabave i brojnih kulturnih događanja, a razlog tome je Matejna, odnosno blagdan Svetog Mateja, zaštitnika općine Viškovo. Koliko teško je naučiti potresujku? A kako za kega? Znači, neki pride i za 10 minuti kvarature navadi ako ima nekakav mot, a ako nima treba malo više. U kući halubajskega zvončara održavala se škola potresujke. Ja sam jako zadovoljna, zovem i ljudi i mislim da imamo jako dobre rezultate. Kako ste započeli vi sa potresujkom? Joj, davnih dan kad sam hodila na stanci iz roditelji, onda sam sama u jednoj kamare, onako 1, 2, 3 i evo me. Prema viđenom, potresujke će se i dalje plesati u generacijama koje dolaze. S obzirom da sam to ovako domaći, znači iz Viškova, a potresujka je nekako naš domaći ples, a nikad nisam navadil, pa mi je bila želja da to navadim. Hoćeš nastaviti plesat potresujku? A ja se nadam da da. I drugih navadit ako rabi. Koliko vi već dugo plešete potresujku? Pa evo, krenule smo s tečajem, tako da 3 dana. Kratko, isto s tečajem. Kako vam ide za sada? Mislila smo da dobro, ali rekla nam je voditeljica da nismo baš još ulovile to, pa loše. Treba malo još vježbat. Dorade. Koji vam je najdraži ples? Kad naučimo će biti potresujka. Cijeli tjedan bio je prožet programom u kući halubajskega zvončara. Počeli smo dakle sa radionicama za djecu, čitanje jutarnje besede gdje smo imali upoznavanje naših najmlađih školaraca iz osnovne škole Sveti Matej i svih ostalih sa poezijom, čakavštinom, da prepoznaju, da uče tu čakavštinu, da baštine tu čakavštinu. Program su začinili i sami zvončari. Zvončari su nam bili u četvrtak jer smo imali jednu izuzetnu priliku da predstavimo knjigu Patrika Hosta, odnosno knjigu poezije Patrika Hosta, gdje su nam mići zvončari sudjelovali u programu, napravili su svoje kolo u zgradi, prvi put je kolo napravljeno u zgradi. Bogati program se nastavio u Domu branitelja gdje se održao koncert Kuda Halubjan. Večeras je nastupao ženski pjevački zbor pod vodstvom Saše Matovine. Iz Matulja, to je pjevački zbor Učka. Inače, pjevamo zavičajne pjesme, narodne, evergreene, moderne, strane, domaće. Njegujemo crkvenu muziku, domoljubnu pjesmu, svega. Već tradicionalno najposjećeniji događaj na Matejni su koncerti. U petak je nastupila Maja Šuput. Danas sam se došao samo zabaviti i nešto popiti, a sada za koncerte ćemo vidjeti kako ćemo se provesti. Najviše iščekujem Lidiju Bačić. Isto također Lidija Bačić. Koja ti je ovo put da dolaziš na Matejnu? A svake godine, odavdje sam. Ne možeš proći bez Matejne? Pa neka, živim ovdje, moram proći malo. Ali čestitam organizatorima, svima, učesnicima, bilo ko na koji način. Da dođe, da se ljudi malo druže, da se opuste malo, da dožive malo veselja i radosti, kako bi rekao čovjek. Dolazim od kad znam za sebe. Uvijek nekako tradicija da tu dolazim, obitelj me uvijek dovodila kad sam bila mala i tako smo nastavili. A tko te doveo ovdje? Tata, mama i prijatelji došli. Te oni svake godine dovedu? Pa da. Ako nismo negdje. I tko se bolje zabavlja, tata, mama ili ti? Ja. Zašto? Jer im trošim novce. Cijene su okej, štando i ponuda, sve je stvarno super, ne može bolje, evo iskreno. Je ti ovo prvi put na Matejni? Je. I kako ti se sviđa za sad? Odlično mi je. Super i jedva čekam da na pozornicu bude Maja Šuput. Osim Lidije Bačić, u subotu će još nastupiti Mauro Staraj i La Banda.